Povodom 200. obljetnice rođenja jednoga od hrvatskih velikana popraćena je slikom i riječju ostavština Ante Starčevića. Gostujuća izložba Državnog arhiva u Gospiću predstavljena je i Brođanima. Ova putujuća izložba krenula je u Državnom arhivu u Osijeku, sada je u Slavonskom Brodu, a nadamo se da će to ići kroz cijelu Hrvatsku zbog same veličine Ante Starčevića. On nas je sve zadužio za sve što je učinio za Hrvatsku i za slobodu Hrvatske da bude samostalna i slobodna. Želja je, ističe, izložbom pod nazivom Dr. Ante Starčević, otac domovine, pridružiti ustanove u proslavi i obilježavanju ove velike obljetnice. Prije svega rekla bih da je neki su karakterizirali Starčevića kao nacionalista, međutim on je bio preliberalan jer je iz svega što je naučio od svog polustrica Šime Starčevića, kasnije i od drugih velikih ljudi, on je to želio i naravno i druge velikih zakona, Francuske, čak i Kurana, on je želio to prilagoditi ono što će odgovarati najbolje Hrvatskoj. Uz izložbu djelatnici Državnog arhiva u Gospiću predstavili su i tiskana izdanja arhiva. Svako izdanje na poseban način govori o povijesti like. Angažmanom na izdavačkoj djelatnosti, organizacijom izložbi stručnih i znanstvenih skupova, arhivsku djelatnost svakim programom i izdanjem približavamo javnosti te dajemo doprinos očuvanju baštine i povijesti like. Realizaciju ove izložbe financijski je podržalo Ministarstvo kulture i medija. Danas ću predstaviti samo neka izdanja, neću svih 60, a to je znanstveni časopis Memorabilika, Leksikon Ličana, pretiske novina koji su izlazili koncem 19. stoljeća do prve polovice 20. stoljeća i ostala vrijedna monografska izdanja. Izložba će svima zainteresiranima biti dostupna u prostoru Državnog arhiva u Slavonskom Brodu do 6. prosinca. Starčević, otac domovine, stekliš, dosljedan, ličanin, žustar, idealist. Zbog svojih ideala nije napredovao recimo u političkom životu kako je mogao, nije imao neke velike funkcije, a zaslužio je kao otac domovine u najmanju ruku recimo da bude danas u rangu nekog predsjednika barem hrvatske vlade. Ovdje su obuhvaćeni život, djelo i odjeke nasljeđe Ante Starčevića. Zastupljeni su arhivski izvori pronađeni u više od 40 fondova, zbirki i knjižničnoj građi. Ja sam jako zahvalan ravnatelju arhiva u Gospiću što je reagirao na moj poziv. Inače, izložba je postavljena u dane obilježavanja 200-godišnjice rođenja Ante Starčevića, znači u svibnju mjesecu, dakle ove godine. I tako smo govorili da nakon Osijeka, evo, dođe i u Brod. Jer samo jedan hrvatski velikan se s ponosom naziva i ocem domovine.